U sklopu demo dana održano je završno okupljanje 11. generacije korisnika Startup Inkubatora, mladih riječkih poduzetnika koji su u prostoru Rehuba prezentirali svoje originalne poslovne ideje. Bilo ih je ove godine 37 prijava, to je rekordni broj. 24 su primljene u inkubator, dok je finalista 12. Startup Inkubator dio je odjela Gradske uprave za poduzetništvo koji od 2013. godine pruža besplatnu podršku fizičkim osobama u razvoju vlastitih poslovnih ideja. Niti ove godine kreativnosti nije nedostajalo. Mi vam proizvodimo, to jest razvili smo gliser koji može zaroniti pod površinu i ponašati se kao podmornica. Ideja za projekt nastala je prilikom šetnje uz riječku rivu. Dobro bi došlo za jahte koje su sidrene u Riječkoj luci, jer oni imaju samo, kao što znate, mjesta za tendere, a to su vam plovila koja su pomoćna plovila od jahte do obale, opskrbna i tako, a ne mogu onda imati mjesta i za podmornice, one civilne. I onda bi mi spojili podmornicu, i to je spajamo podmornicu i gliser u jedno. Gledali smo Startup Inkubator ušao s idejom jedne kockice koja bi transformirala način igre na društvenih igara, na jedan moderni način sa uvođenjem nekih digitalnih elemenata. Startup Inkubator sam učio početkom 10. mjeseca i zaista mogu reći da je bilo jedna dobra odluka, jedno divno iskustvo gdje sam jako puno naučio. Unatoč sve brojnijem odlasku njihovih vršnjaka izvan Hrvatske, dva mlada genijalca svoju poslovnu budućnost vide u Rijeci. Nama je želja u Rijeci razviti ovaj projekt i nadamo se proizvoditi jednog dana ovo plovilo ovdje sa našim mladim ljudima. Pa jednog dana se vidimo, ja se nadam u vođenju jednog startupa, možda ovog moga. Osmomjesečni program ovogodišnjeg startupa uključivao je edukacije, korištenje prostora i individualne konzultacije poduzetnika s mentorima. Nadam se da će svi oni naći svoje mjesto u startup sustavu Rijeke, koja je prošle godine 2019. od strane Europske, u stvari od jednog portala koji prati startup ekosustave u svijetu, proglašena kao jedna od najboljih u Hrvatskoj, to je najbrže rastuća, skočili smo za čak 73 mjesta. Do danas su usluge riječkog startup inkubatora koristila 173 tima, odnosno 435 korisnika. Mentorska mreža trenutno broji 48 stručnjaka, a ukupno je održano gotovo 900 individualnih konzultacija.